Kad sam bio mali, obožavao sam jesti onaj bijeli masni špek sa češnjakom u prahu. Prije godinu dana udomila sam psa iz azila. Kad sam bila mala, živjela sam u Ukrajini. Ja sam jučer jela čokolinu. Sa 11 godina sam nabavila 2 hrčka bez da sam išta rekla roditeljima. U 6. razredu sam imala izmišljenog dečka koji se zvao Viktor i bio je super. Mrzila sam spavati u vrtiću pa sam svaki dan iz protesta piškila u krevet. Kao mala sam imala puno nadimaka. Rikica, Prikica, Krtica, Kukina pećina, Pilić, Pice. A neke od njih imam još i danas. Kad sam imala 7 godina, posvađala sam se s bratom na putu do kume i otac nas je sve vratio doma. Makar smo već skoro bili tamo. Ding, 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 ding.
Ja sam umorna. Ja sam komplicirana. Ja sam zaljubljena. Ja sam sama sebi ponekad dosadna. Ja sam ona koja pita kako si kada mi je najteže. Ja sam jednostavan. Da. Ja sam odvojena. Ja sam ratoborna. Ja sam strastvena spavačica. Danas sam bolesna. Danas sam se prejela. Danas sam zakasnila na probu. Danas sam zaboravila izaći iz tramvaja. Danas nisam jela čokolino. Danas sam oblačila tajce u autu. Danas sam ležao na klupi. Danas sam zmazala starke. Danas sam gledala western. Danas sam našla cipele za maturalnu. Danas sam gledala Danas western. sam Danas sam zmazala ležao starke. na Oblačila klupi. tajce u autu. Danas sam Danas sam bolesna. Danas sam zakasnila. Danas sam ležao na klupi. Danas sam ležao na Oblačila tajce u autu. Danas!
koja govori da smo svi sami. Ja volim sjediti na povišenom mjestu. Ja sam ona koja stalno ima izlike. Ja sam vrlo uspješna u tome da ne budem uspješna. Kao mala sam iskopavala gliste, a danas sam osjetila na čistoću ruku. Ja nisam dovoljno odgovorna za svoje godine. Ja sam bez ikakvih planova. Ja sam rob navike. Ja sam zaboravila što treba reći. Ja sam napokon donekle sretna. Kao mala sam iskopavala gliste, a danas sam osjetila na čistoću ruku. Ja sam ona koja stalno ima izlike. Ja volim sjediti na povišenom mjestu. Ja sam bez ikakvih planova. Ja sam vrlo uspješna u tome da ne budem uspješna. Ja sam rob navike. Ja nisam dovoljno odgovorna za svoje godine. Ja još uvijek ne znam što treba reći. Ja sam napokon donekle sretna.
Ja sam ona koja će doživjeti 135 godina. Želim da ova godina bude jednako dobra kao i prošla. Ja ću jednog dana biti prabaka. Ispunit ću svoje očekivanja. Posjetit ću svaku državu na svijetu. Ja ću osvojiti Nobelovu nagradu. Zašto? A ne znam još. Ja ću sutra jesti čokolino. Nakon faksa volontirat ću u Ruandi. Putovat ću svugdje i nigdje. Pronaći ću mjesto za sebe na ovome svijetu.